Poštovani gledatelji, dobro vam večer, počinje Dnevnik. Poštovani gospodine ministre, recite mi, molim vas, koliko ste razmišljali prije nego što ste donijeli odluku da na zadnja dva dana našeg srednjoškolskog obrazovanja stavite online? Tako počinje pismo vinkovačke maturantice Lore Miljanić resornom ministru. Zadnju riječ ipak imat će ravnatelji koji će odlučiti kako će izgledati posljednji dani nastave za učenike završnih razreda. A s odvažnom Lorom danas je razgovarala i naša ekipa. Svi su bili jako tužni i ljuti i ja sam bila previše emotivna i rekla sam mama, ja pišem pismo ministru. Na nedavno održanom državnom natjecanju učenika srednjih strukovnih škola u Zagrebu, učenici vinkovačkih škola zauzeli su čak 4 prva mjesta. Među njima i Daniel Sabadoš, maturant drvodjelsko-tehničke škole, koji je zlato osvojio u disciplini stolarstvo. U Slavoniji je čak 67% osnovnoškolske djece neplivača i zbog ove porazne činjenice grad Vukovar s javnom ustanovom Sportski objekti već niz godina provodi program obuke plivanja za djecu osnovnoškolske dobi. Jedna darovana doza krvi spašava 3 života, a svake 2 sekunde u svijetu nekome zatreba krv. Gradsko društvo Crvenog križa Vinkovci i ove se godine može pohvaliti brojem darivatelja. U Hrvatskoj u proteklih 24 sata 1000 je novih slučajeva zaraze i 27 preminulih od koronavirusa. Na području Vukovarsko-srijemske županije 40 je novo pozitivnih, preminulih nema. Brojke su i dalje stabilne, a zbog sve masovnijeg cijepljenja očekuje se da će do početka lipnja Evropska unija potpuno otvoriti svoje granice za cijepljene osobe. Ipak s rezervacijom ljetovanja u Hrvatskoj i dalje malo tko žuri. Više u pregledu vijesti. Hrvatska danas bilježi 1000 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a umrlo je 27 osoba, izvijestio je nacionalni stožer. Broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas iznosi 5223. Među njima je 1508 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga 163 na respiratoru. U Vukovarsko-srijemskoj županiji u posljednja 24 sata je 40 novih pozitivnih osoba na COVID-19, od kojih je 37 pozitivno na PCR testiranju, a troje na brzom antigenom testu. Riječ je o 7 osoba iz Vinkovaca, po 6 iz Županje i Cerne, 3 iz Vukovara, po 2 osobe iz Starih Jankovaca i Tovarnika, te po 1 osoba iz Andrijaševaca, Borova, Iloka, Ivankova, Jarmine, Otoka, Privlake, Rajevog sela, Rokovaca, Starih Mikanovaca, Njemaca, Soljana, Štitara i Vođinaca. Preminulih osoba nema. Prema izvješću lokalnog stožera, 49 osoba je hospitalizirano zbog COVID-a, a u samoizolaciji je 436 građana županije. Očekuje se da će Evropska unija potpuno otvoriti svoje granice za potpuno cijepljene do početka lipnja. Zbog masovnog cijepljenja diljem zemalja članica Evropske unije, Evropska komisija odlučila je da je vrijeme za popuštanje mjera po pitanju putovanja. No u slučaju nekog naglog pogoršanja u nekoj od zemalja ili regija, spremni su opet uvesti stroge mjere. S rezervacijom ljetovanja i dalje malo tko žuri. Što više, u drugoj pandemijskoj godini one bi mogle stizati i ekstremno kasno. Lani su se mnogi najavljivali tjedan dana prije odmora, a sada će, pokazuju neke analize, domaćini biti suočeni s rezervacijama i samo 2-3 dana prije dolaska, piše danas Večernji list. No, ključna brojka pada, navodi Dnevnik. Novo zaraženih je svaki dan sve manje i uskoro bi se Hrvatska s tamno crvenih, crvenih i žutih lista mogla početi seliti i na zelene. U Velikoj Britaniji Hrvatska je i dalje na žutoj listi, pa Britanci nakon povratka trebaju u karantenu i barem 2 negativna testa. Ni u Njemačkoj, koja nam daje najviše gostiju, Hrvatska još nije ušla u zeleno. Naša je zemlja trenutačno visoko rizična, ali od prije 10 dana Njemci se vraćaju s odmora kod nas bez karantene ako imaju potvrdu da su ili cijepljeni ili da su preboljeli COVID. Sličan scenarij vrijedi i za Austriju, gdje je Hrvatska na listi visoko rizičnih do 31. svibnja. Jadranski domaćini mogu
računati i na Slovence ako korona brojke nastave padati. Ublažavanje režima putovanja prema Hrvatskoj očekuje se i u Češkoj, gdje je Hrvatska trenutačno u tamno-crvenoj zoni, pa povratnici moraju u karantenu. Lora Miljanić maturantica je ekonomske i trgovačke škole Ivana Domca u Vinkovcima. I ona je, kao i brojni drugi njezini školski prijatelji, nezadovoljna odvijanjem nastave u vrijeme korona krize, a osobito najnovijom odlukom resornog ministra prema kojoj će maturanti posljednja dva dana ići na online nastavu. U školu bi prema toj preporuci 24. i 25. svibnja išli samo maturanti kod kojih se mora provesti provjera znanja. Ipak zadnju riječ imaju ravnatelji koji će odlučiti kako će izgledati nastava za učenike završnih razreda. Zbog svega navedenog, Lora je ministru uputila pismo koje je vrlo brzo postalo glavna tema među hrvatskim maturantima. Maturantica Lora Miljanić iz Vinkovaca uputila je pismo ministru obrazovanja poručivši kako njeni vršnjaci posljednje srednjoškolske dane ne žele provesti online. Reakcija moga razreda na odluku, to jest preporuku gospodina ministra obrazovanja, da bi trebali zadnje dva dana našeg školovanja ići online. Svi su bili jako tužni i ljuti. Ja sam bila previše emotivna i rekla sam: mama, ja pišem pismo ministru. I riječi su krenule same od sebe. Poštovani gospodine ministre, recite mi molim vas koliko ste razmišljali prije nego što ste donijeli odluku da nas zadnja dva dana našeg srednjoškolskog obrazovanja stavite online. Jeste li razmislili o tome kako se mi osjećamo? Korona nam je uzela veliki dio našeg, kako svi kažu, najboljeg životnog razdoblja. Bili smo online pola našeg školovanja. Dijelit će to pismo ove maturantice koja je imala dovoljno hrabrosti izgovoriti ono što velika većina maturanata misli i osjeća. I Fran je jedan od njih. Lora je oduvijek takva i mi smo složili smo se s njom i prvo je meni kao poslala to pismo da vidi ja se slažem s njom. Ja sam se u potpunosti složio s njom i drago mi je što je to njen projekt, ajmo reći, uspio. Lora je u pismu poručila kako njeni vršnjaci posljednje srednjoškolske dane ne žele provesti online. Ipak, zadnju riječ imaju ravnatelji koji će odlučiti kako će izgledati nastava za učenike završnih razreda. Evo što je odlučeno u ekonomskoj školi. Nastavničko vijeće je upoznato sa tom preporukom, donijelo odluku da se na nastavu redovito ide i 24. i 25. jer mislim da ni ocjena ne bi bila mjerodavna da učenik sam jedan u razredu odgovara i da mu se zaključuje ocjena, a da su svi ostali učenici negdje vani. Ipak je kad se ocjena zaključuje potrebno da bude prisutan razred, da bi ocjena bila mjerodavna i odgovarajuća. A do prvih ispita državne mature ostalo je manje od mjesec dana. Najvažnija poruka je maturantima, znači da brinu o svom zdravlju i da slušaju preporuke, znači nošenje maske, drže nekakvu distancu i da svi budu zdravi i dođu spremni na maturu. A nakon mature planova ne nedostaje. Imam dosta planova, vjerojatno ću slijediti svoju razrednicu na ekonomski fakultet, pedagoški i predavati strukovne predmete, nadajući se da će biti jednog dana kao ona. A ako je suditi prema njezinoj odvažnosti i hrabrosti, malo tko sumnja u Lorin uspjeh. I dalje smo kod vinkovačkih srednjoškolaca, zbog kojih njihovi kolege, profesori, obitelji pa i sugrađani mogu biti itekako ponosni. Naime, na nedavno održanom državnom natjecanju učenika srednjih strukovnih škola u Zagrebu, inače najvećem takvom natjecanju u ovom dijelu Europe, od 49 disciplina Vinkovčani su se natjecali u njih 18, a zauzeli su čak 4 prva mjesta. Svrha ovog natjecanja je promocija izvrsnosti strukovnog obrazovanja, podizanje njegova ugleda, jačanje njegove privlačnosti kao i isticanje njegove povezanosti s tržištem rada. Više u prilogu. Na vrlo zahtjevnom i iznimno fizički napornom natjecanju, učenici Vinkovačke srednje strukovne škole pokazali su svoje znanje, vještine i kreativnost. Uspjeh nije izostao, a primajući prvu nagradu, popeli su se na pobjednički tron čak 3 puta u 3 različite kategorije. Očekivali smo medalju potajno, da će biti medalja, ali ovako baš da će biti zlatnog sjaja, pa to je uvijek
nešto posebno. Evo, uvijek malo čovjeka iznenadi, bez obzira koliko je očekuješ to. Istovremeno i na jednom mjestu za sve hrvatske učenike strukovnih zanimanja bilo je osigurano standardizirano državno natjecanje uz najsuvremeniju potrebnu opremu, a sam plasman na natjecanje već je veliko postignuće, istaknuo je mentor Petrušić. Da bi se stiglo do državnog natjecanja, prvo učenik mora pobijediti u svojoj školi, zatim mora pobijediti na regiji. S nama su se natjecali učenici iz Požege, Đakova i Osijeka. Znači, tako da smo se plasirali među 8 najboljih stolara u državi, što je samim tim veliki uspjeh. A posebno što smo osvojili onda još zlatnu medalju. Bitno je sudjelovati, ali još je ljepše i pobijediti. Složili su se učenici. Tako je titulu najboljeg hrvatskog stolara dobio učenik Daniel Sabadoš iz Njemaca, koji je pod mentorstvom profesora Petrušića osvojio zlato sa 69,57 bodova u disciplini stolarstvo. Profesor me pripremao kao crtači dio što moram nacrtati ortogonalnu projekciju stola, pa majstori su me podučavali kako da taj stol napravim da dobro izgleda. Samo natjecanje sastojalo se od 3 dijela, a po riječima mentora Sabadoša, Daniel je briljirao u svim koracima. Tu je Daniel pokazao vještine pravog majstora. Znači, ostavio je konkurenciju daleko iza sebe. Drugo mjesto je ostalo iza njega 6,5 bodova, što je jako puno na takvom natjecanju. Treće mjesto je čak ostalo 10 bodova iza Daniela. Znači, bio je najbolji i u crtanju, i u izračunima, i u izradi samog rada. Daniel je tako uz izradu zadanog proizvoda, to jest stola, za zadatak imao izraditi nacrt, krojnu listu te izračun troškova i količine materijala. Nimalo lak zadatak. Sat i 35 minuta smo crtali i 25 minuta smo imali krojnu listu izračuna i onda smo prilike nekih 9 sati radili stol. Da ti draži ovaj proces prije gdje moraš to izračunavati sve i mjeriti ili sama zapravo obrada drveta? Sama izrada stola mi je draža. Bolje se snalazi. Za kraj recimo i to kako su se Vinkovčani natjecali u 18 disciplina od ukupno njih 49, a zlatnu medalju osvojili su još i Aura Čerin-Tihić iz Poljoprivredno-šumarske škole u disciplini poslovanje recepcije hotela, Ilijana Božić iz Srednje strukovne škole u disciplini pekarstvo, te Damjan Bela, učenik 4. razreda zdravstvene i veterinarske škole dr. Andrija Štampar, koji je osvojio prvo mjesto u disciplini veterina. U Slavoniji je čak 67% osnovnoškolske djece neplivača. Zbog ove porazne činjenice, a još više života uz rijeku Dunav, grad Vukovar, odnosno javna ustanova Sportski objekti, već niz godina provode program obuke plivanja za djecu osnovnoškolske dobi. Dodatno su provedbom europskog projekta Swim nabavili i novi mini autobus. Cilj kupovine ovog prijevoznog sredstva je unapređenje sportskih sadržaja na području Vukovara s naglaskom na uključivanje djece od 1. do 4. razreda osnovnih škola u sportske programe Vukovarskog plivališta, koje je danas obišao i gradonačelnik Penava. Baš sam pogodio. Da, a i koljena. Pa to je za djecu, dječji prevoz, posebno sjedanje. Mini autobus je baš za djecu Vukovara. Osnovnoškolce od 1. do 4. razreda, koji će, zahvaljujući ovoj investiciji javne ustanove Sportski objekti Vukovar, na dvoransko plivalište dolaziti organiziranim besplatnim prijevozom. Mini bus je zapravo konkretno nabavljen kroz projekt Swim. Međutim, on će nam koristiti svakako i za sve naše programe koje mi provodimo ovdje na bazenu. Zahvaljujući provedbi europskog projekta, u program je uključeno 50 djece s područja grada koji trening pohađaju 5 puta tjedno u 2 grupe. Cilj je do kraja projekta imati čak 150 djece uključeno u program plivanja. Cilj projekta je povećanje sportskih sadržaja te povećati dostupnost sportskih aktivnosti za djecu od 1. do 4. razreda osnovne škole na području grada Vukovara.
U projektu je zaposlene dvije osobe, vozač koji će prevoziti djecu minibusom i trener koji će provoditi program, koji provodi program Napredna škola plivanja. Provedba projekta Svim traje 3 godine, od prosinca 2019. do prosinca 2022. godine, s ciljem i naglaskom na uključivanje osnovnoškolske djece u sportske programe. Poražavajuća je i alarmantna činjenica da čak 67% osnovnoškolaca u Slavoniji ne zna plivati. Na području Slavonije i Baranje gotovo 67% imamo školske djece neplivača. Znači, mi smo kroz evo, zadnje 4 godine izuzetno aktivno radili na povećanju sigurnosti, odnosno na programima koji smanjuju veliki broj neplivača, tako da evo, mi sad imamo nekakav redovan sustav gdje djeca zapravo u drugom i trećem razredu dolaze svi sustavno na obuku neplivača. Prvi čovjek grada Vukovara zadovoljan je provedbom ovoga projekta, a ponajviše ostvarenim rezultatima. I imamo sad onu jednu lijepu situaciju o kojoj smo prije mogli samo sanjati, da autobus dolazi po djecu u školu, kupi djecu, dovozi ih vamo na plivalište, kad trening završi, vraća ih kući. Ono otprilike što smo prije nekako razmišljali kako u Švedskoj izgleda, evo, doveli smo taj model u Vukovar. Švedski model u Vukovaru, zahvaljujući 1.423.000 kuna europskih sredstava, koje su sportski objekti Vukovar u sinergiji sa razvojnom agencijom VURA povukli iz EU fondova. Svim dionicima projekta jedno veliko hvala. Dodatan sadržaj i ponovno podizanje standarda za ovaj puta naše najmlađe sugrađane. Jer živjeti uz obale Dunava, a ne znati dobro plivati, nije sretna kombinacija, zaključuje Penava. Iz Vukovara se sa sljedećom temom vraćamo u Vinkovce. Koliko je važno darivati krv, možda najbolje svjedoče podaci da jedna darovana doza krvi spašava 3 života, a da svake 2 sekunde u svijetu nekome zatreba krv. Gradsko društvo Crvenog križa Vinkovci može se pohvaliti s brojem darivatelja. Samo u ovoj godini od prikupljenih 868 doza, 141 prikupljena je od novih darivatelja. Do kraja ovog mjeseca, kako su najavili, bit će održane 2 akcije darivanja krvi, 22. i 31. svibnja. Prema planu ove godine trebalo bi biti prikupljeno 1920 doza krvi, no sada je već izvjesno da će plan, kao i svake godine, biti premašen. Ivan je prije 50 godina prvi puta darovao krv. Bilo je to, kaže, u mladenačkom zanosu u srednjoškolskim danima. Nepunio 18 godina, 71. godine. Išli su svi moji prijatelji koji su išli tada iz 4. razreda tehničke škole, pa smo otišli darivati krvi. Jedan od naših rekordera u darovateljstvu krvi, gospodin Ivan Švajcer, do sada je dao krv 132 puta. I ove godine obilježava, evo, punih 50 godina aktivnog darivanja krvi. I članovi Ivanove obitelji darovatelji su krvi. Pa cijela obitelj. Cijela. I ste vi prenijeli tu ljubav? Pa valjda, ja sam najstariji. Imali su uzora, sada to je njihova odluka, nije to moja odluka. Onaj tko jednom daruje krv ne prestaje ju davati. A koliko ju je važno darivati, možda najbolje svjedoče podaci da jedna darovana doza krvi spašava 3 života, a da svake 2 sekunde u svijetu nekome zatreba krv. Ono što s ponosom možemo reći da je od ukupnog broja darovatelja krvi, evo, konkretno u ovoj godini, od 1. siječnja do zadnjih akcija koje smo imali 10. svibnja, od ukupno 868 doza koje smo prikupili, 141 doze prikupljene od novih darovatelja. Prosjek novih darovatelja u Republici Hrvatskoj je 7%. Ovdje u Gradskom društvu Crvenog križa Vinkovci znatno su ga premašili. Ovih 141 darovatelji čini 16,4%, onda možemo biti izuzetno zadovoljni odazivom mladih ljudi na akcije darivanja krvi. Uz navedeni podatak svakako treba spomenuti i da su plan darivanja krvi za ovo razdoblje već ostvarili. Plan prikupljenja krvi u jednoj kalendarskoj godini donosimo u suradnji sa Kliničkim zavodom za transfuzijsku medicinu Kliničkog bolničkog centra Osijek. Evo, možemo reći da i u ovom trenutku smo ostvarili plan za ovo razdoblje, znači do sredine svibnja sa 120% za ovo razdoblje. Sve navedeno raduje Ivana s početka naše priče, koji s obzirom na godine krv sada daruje usporenijim tempom. Sa napunjenih 65 godina, onda je
pravilo da se ne može više davati muškara 4 puta, nego svaki 6 mjeseci se može davati. Sada to je valjda do 70 godina, a ja imam 67. Plan za ovu godinu je da se ovdje u Vinkovačkom gradskom društvu Crvenog križa prikupi 1920 doza krvi. U ovom mjesecu najavljene su 2 akcije. Naredna akcija je u prostorijama Gradskog društva Crvenog križa Vinkovci u subotu 22. svibnja od 9 do 13 sati i iza toga u svibnju također imamo akciju u prostorijama općine Vođinci 31. svibnja. Zbog pandemije koronavirusa akcije se organiziraju na način da se oni koji žele darovati krv prijavljuju telefonom. Prijave se ubacuju u aplikaciju te se napravi raspored darivanja krvi na način da ju daju po 4 osobe svakih 15 minuta. SMS-om ih se obavijesti o točnom terminu darivanja krvi. Poručujem da svaki mladi čovjek proba dati krv pa da vidi kako je to. Pa nek se onda odluči. Dnevnik nastavljamo s obavijesti. Iz Policijske uprave Vukovarsko-srijemske obavještavaju sve kandidate koji su se već prijavili na natječaj za upis polaznika i polaznica u program srednjoškolskog obrazovanja odraslih za zanimanje policajac, policajka od 2021. i 2022. godini, da je na snagu stupio izmijenjeni pravilnik o kriterijima za provjeru razine tjelesne motoričke sposobnosti, a koji će se primjenjivati prilikom provjere motoričkih sposobnosti kandidata. Svi kandidati koji su svoje prijave na natječaj za upis podnijeli zaključno s 18. svibnja bit će testirani na području svoje županije tijekom lipnja ove godine, a detalji o vremenu i mjestu testiranja bit će objavljeni na službenim stranicama Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske. Iz Policijske uprave Vukovarsko-srijemske pozivaju sve zainteresirane da se prijave putem obrasca do 15. kolovoza ove godine, koji je kao i sve druge potrebne informacije dostupan na internetskim stranicama Policijske uprave Vukovarsko-srijemske. Inače, planirani upis 550 polaznika i polaznica. Program će započeti najranije 20. rujna ove godine, ovisno o epidemiološkoj situaciji, a polaznici i polaznice će se po završetku ovog programa primati u radni odnos u Ministarstvo unutarnjih poslova sukladno potrebama službe. Dnevnik ćemo i privesti kraju još jednom obavijesti. U vremenskom razdoblju od 24. do 29. svibnja za promet će biti zatvoren most na Bosutu u ulici Ruđera Boškovića u Vinkovcima zbog postavljanja završnog sloja asfalta. Po potrebi će, napominju iz gradske uprave, na snazi biti privremena regulacija prometa na križanjima svih ulica s ulicom Ruđera Boškovića. Građane i sudionike mole za strpljenje, razumijevanje i poštivanje privremena regulacije prometa. Bilo je ovo sve u dnevniku. Prije odjave podsjećamo na vijesti koje su obilježile dan. Poštovani gospodine ministre, recite mi, molim vas, koliko ste razmišljali prije nego što ste donijeli odluku da na zadnja dva dana našeg srednjoškolskog obrazovanja stavite online? Tako počinje pismo vinkovačke maturantice Lore Miljanić resornom ministru. Zadnju riječ ipak imat će ravnatelji koji će odlučiti kako će izgledati posljednji dani nastave za učenike završnih razreda. A s odvažnom Lorom danas je razgovarala i naša ekipa. Svi su bili jako tužni i ljuti i ja sam bila previše emotivna i rekla sam, mama, ja pišem pismo ministru. Na nedavno održanom državnom natjecanju učenika srednjih strukovnih škola u Zagrebu, učenici vinkovačkih škola zauzeli su čak 4 prva mjesta. Među njima i Daniel Sabadoš, maturant drvodjelsko-tehničke škole, koji je zlato osvojio u disciplini stolarstvo. U Slavoniji je čak 67% osnovnoškolske djece neplivača i zbog ove porazne činjenice grad Vukovar s javnom ustanovom Sportski objekti već niz godina provodi program obuke plivanja za djecu osnovnoškolske dobi. Jedna darovana doza krvi spašava 3 života, a svake 2 sekunde u svijetu nekome zatreba krv. Gradsko društvo Crvenog križa Vinkovci i ove se godine može pohvaliti brojem darivatelja.
Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.